ako vam je fokus ikad bio na vlastitom zdravlju i onome što zovemo zdravim načinom života, vjerojatno ste povremeno naišli na opće zdravstvene savjete oko toga koliko bi dnevno trebali hodati, koliko, što i kada jesti i piti ili koliko spavati. No, trebamo li stvarno u danu napraviti baš 10.000 koraka da budemo zdravi i fit? Ili popiti 8 čaša vode i odspavati 8 sati? Prema američkoj znanstvenici i savjetnici za vježbanje i održavanje kondicije Tamari Hugh Butler, neki od tih savjeta su dosta općeniti, a prave norme ovise o više čimbenika i mogu biti za svakoga drukčije. Ona tako za dnevni unos vode zakaže da količina vode koja je čovjeku potrebna ovisi ponajprije o njegovoj tjelesnoj težini, zatim o vanjskoj temperaturi, razini tjelesne aktivnosti i sl. 10.000 koraka dnevno Brojka od 10.000 datira još od olimpijskih igara u Tokiju 1964. godine kad je jedna japanska tvrtka prodavala pedometar manpokej, man kao čovjek, po prema riječi za korake i kej, japanski metar. Prodaja manpokej pedometra doživjela je globalni uspjeh, a brojka od 10.000 ljudima je ostala u uhu. Novo istraživanje s Harvarda nekoliko je godina pratilo 16.000 žena u 70-ima, a istraživači su im bilježili broj dnevno prijeđenih koraka te vrijeme i uzroke smrti. Četiri godine kasnije, njih 504 je umrlo, a prosječni broj dnevnih koraka onih koje su živjele dulje bio je 5500. Pet porcija voća i povrća dnevno. Istraživači s Imperial college u Londonu otkrili su da je, iako pet porcija voća i povrća dnevno može smanjiti riziko od karcinoma, bolesti srca i moždanog udara, najbolje pojesti dvostruko toliko. Istraživanje je objavljeno u Internacionalnom žurnalu o epidemiologiji, a pokazalo je da je 800 grama ili 10 porcija dnevno najviše štitilo od navedenih bolesti. 8 sati snadnevno Poznato je da sam popravlja imunološki sustav i mentalno stanje te da može i smanjiti rizik od nekih ozbiljnih bolesti poput diabetesa tipa 2 ili bolesti srca, ali koliko s nas stvarno za to trebamo. Žene dnevno trebaju unijeti 2000, a muškarci 2500 kalorija i to 400 kalorija za doručak i po 600 za ručak i večeru, a razlika se unese napicima i grickalicama između obroka, kaže Svjetska zdravstvena organizacija, no neki stručnjaci ističu i da ne bismo trebali brojiti unos kalorija, jer ih i onako svi različito brzo sagorijevamo. 8 čaša vode dnevno Preporuke o osam čaša dnevno datiraju još iz 1945. kad se smatralo da većina odraslih treba oko 2,5 litra vode dnevno, što je 1 ml za svaku kaloriju hrane. Slični savjeti vrijede i danas, iako nisu svi liječnici složni oko toga trebali popiti toliko vode ili je bolje vodu u organizam unositi kroz razne namirnice bogate vodom pedijatar Aron Keral ističe da većina našeg unosa vode dolazi iz izvora poput voća i povrća, piva, čaja i kave, a znanstvenica Tamara Hugh Butler kaže da potrebna količina vode ovisi o razini tjelesne aktivnosti pojedinca, njegovoj tjelesnoj težini i vanjskoj temperaturi. Ne više od 6 grama soli dnevno. Sol je neophodna za zdrav živčani sustav i održavanje mišića u pokretu, ali pretjerivanje povećava rizik od srčanog i moždanog udara. Britanske vladine smjernice kažu da zdrave odrasle osobe ne bi trebale konzumirati više od 6 grama dnevno, a udruga Action on Salt kaže da većina ljudi dnevno potroši 8,1 gram soli, a kad bismo to smanjili za 25%, smanjili bismo i moždane udare za 22% te srčane za 16%. Zdravi BMI je 18,5 do 24,9. Indeks tjelesne mase BMI koristi se za kategorizaciju zdravlja. Visok ili nizak BMI može tako biti pokazatelj loše prehrane, niske razine aktivnosti ili visokog stresa, a izračunava se dijeljenjem težine u kilogramima s visinom u centimetrima. Raspon od 18,5 do 24,9 BMI smatra se zdravim, a sve ispod toga je pohranjenost, odnosno iznad je pretilost. Ipak, sambemiji ne može biti odraz nečijeg cjelokupnog stanja organizma, tome u prilog idu i primjeri profesionalnih sportaša. Najčešće boksača i ragbijaša koje zbog velike mišićne mase BMI može svrstavati među pretile, premda nemaju mnogo masnoća u tijelu i potpuno su zdravi. Pretplatite se na kanal, lajkajte ovaj video i podijelite sa vašim prijateljima i obitelji.